Matija Frigan otputovao je u Belgiju na liječničke preglede nakon kojih bi trebao postati novi igrač Westerloa. Rijeka bi u konačnici s mogućim bonusima trebala dobiti čak 6 milijuna eura, što bi bio drugi najveći transfer u povijesti Rijeke nakon Andreja Kramarića. Nemamo nekih nepoznanica, imamo u vidu odlaska Prinsa Mpema i Frigana, ali dobro, vjerovatno ćete me to poslije pitati. Potvrdio je i Jakirović tako odlazak Frigana, koji je jučer u razgovoru najavio i sportski direktor Rajić Sudar. Dok se čeka službena potvrda, osvrnuo se trener Rijeke na Friganov put. On može biti apsolutni primjer kako se u 6 mjeseci može promijeniti totalno tvoj život. Znači, ako gledamo sad zadnji godinu dana gdje je Frigan sve bio i gdje će sad nastaviti karijeru, mislim da nema potrebe ništa više govoriti. Potvrdio je trener Rijeke da se radi već na dovođenju zamjene, ali i kako će izgledati Rijeka nakon Frigana. Imamo Bregona i Ivanovića koji su normalno prošli pripreme, pokazali dosta dobrih stvari. Radimo na tome da dovedemo još jednog igrača. Ono što sam rekao, ima dosta pripremnih stvari, samo je stvar tehnike, ekonomija. Znači, da li ćemo se uspjeti dogovoriti, ja se nadam da hoćemo, ali treba nam na poziciji i Friganovo i sad Princ kad je otišao. Drugi najvrijedniji eksponat u Riječkoj slačionici, kapetanski je odgovorio na priče o mogućem odlasku. Ja sam u Rijeci, ovdje mi je jako lijepo što se tiče grada, kluba. Rijeka mi je sve praktički omogućila, tako da dok sam god vama davat ću zadnji atom snage. Uopće me to ne zanima dok ne stigne nešto konkretno na klub, dotad sam usmjeren samo na isključivo na Rijeku.